U posljednja dva i pol desetljeća Hrvati Bugojna su podnijeli dvije kalvarije. Prva je ona ratna, kada ih je 15.000 protjerano, 300 civila i pripadnika HVO-a ubijeno, 2.000 i zatočeno po logorima, a za sudbinu još 15 uglednih ljudi od njih 19-orice, koji su odvedeni iz logora, se ne zna. Druga se odnosi na postratno vrijeme. U Bugojno se bilo vratilo 5.500 Hrvata poslje rata, ali do danas, uglavnom zbog nemogućnosti zaposlenja, ponovno ih je više od 3.500 bilo prisiljeno na egzodus. O tomu se u javnosti malo govori, a problemi bugojanskih Hrvata se samo spomenu kada se dogodi incident poput prošlotjednoga, kada je osoba lažnog identiteta zaprijetila kako će on u ime 700 navodnih stanara tužiti bugojanskog župnika zbog preglasnog zvona crkve Svetog Ante. Mi živimo u Bugojnu 365 dana i navikli smo na sve nedaće i sve ono dobro što Bugojno pruža, tako da i ova novo nastala situacija vezana za zvonjavu zvona crkve Svetog Ante je nešto što nas iznenađiva s obzirom da nismo imali takvih problema u prošlosti. Međutim, kako narodna izreka kaže, krivi drva i budala nikad neće nestati, tako smatram da i ovo je jedan sporadični slučaj, međutim treba obratiti jednu dozu pažnje i na taj slučaj, s obzirom da se predstavlja u ime 700 stanara ta osoba koja piše mailove, koja uznemirava i biskupiju i župnika gospodina Hrvoja Radića. Tako da mi smo upoznali sve nadležne institucije vezano za taj slučaj i tražimo odgovarajuću reakciju. Ono što sam uvjeren, s obzirom da živim ovdje zajedno sa svojim obitelji, je da većina u Bugojnu ne razmišlja na način kako to ovaj pojedinac razmišlja i da će crkve na zvona i dalje zvoniti u Bugojnu dokle god ima Hrvata koji vjeruju u Boga, koji idu na svetu misu, i nadam se da ćemo ovo vrlo brzo zaboraviti, ovaj slučaj. Ono što se zasigurno nikada neće zaboraviti je početak rasvjetljavanja sudbine 19 nasilno iz logora odvedenih uglednih Hrvata, za čijim se zemnim ostacima traga 27 godina. Na lokalitetu Rostovo prije mjesec dana su pronađena 4 tijela. Evo, ja se iskreno nadam da će nadležne institucije odraditi svoj dio posla, da će reagirati kako bi trebalo da reagiraju i da ćemo imati nastavak procesa protiv odgovornih ljudi. Ali i nastavak potrage za ostalim žrtvama. Naravno, s ova 4 pronađena tijela nije završilo, znači ćemo i dalje i kroz institucije i kroz udruge i kroz tužiteljstvo tražiti da se nastavi potraga za ostalim tijelima. Ono što je sada bitno, što indikativno, znači da su tijela pronađena nakon identifikacije, znači se što je prethodilo tome događaju, i nastavak mora slijediti, znači tužiteljstvo mora reagirati nakon ovoga i naravno da će se ekshumacije nastaviti onda kad budemo imali adekvatne podatke gdje se nalazi ostatak tijela. A kako žive živi Hrvati u Bugojnu? Što mogu hrvatski vijećnici u općinskom vijeću učiniti za poboljšanje položaja onih koje predstavljaju? S obzirom na broj glasova koji Hrvati dadnu za općinsko vijeće na izborima, zadnji put je to bilo negdje oko 1400 glasova, mi smo uspjeli izboriti da imamo 3 predstavnika u općinskom vijeću. Nastupali smo kao koalicija hrvatskih stranaka, dobili smo mjesto predsjedatelja općinskog vijeća i ono što nama je najbitnije, da smo kroz proračun uspjeli osigurati sredstva za sve one udruge koje djeluju sa hrvatskim predznakom u Bugojnu, i naravno da smo se borili za sve infrastrukturne projekte, za položaj Hrvata, da osiguramo minimum onih aktivnosti koje oni zaslužuju. Međutim, naravno da to nije dovoljno s obzirom na brojno, s obzirom na značaj koji Hrvati predstavljaju u Bugojnu, smatramo da zaslužujemo puno više i mi ćemo se nastaviti boriti u općinskom vijeću za bolji položaj Hrvata, ali svih ostalih građana Bugojna. Tako da, evo, u zadnje vrijeme se sve svodi na neke komunalne probleme, s obzirom da nemamo nekih većih razmirica sa nacionalnim predznakom, smatramo da moramo postići jedan veći konsenzus oko stvari koje se tiču svakoga čovjeka, i u narednom periodu ćemo raditi u tome smislu. Formirana je lista HDZ-a BiH za predstojeće izbore za općinsko vijeće, a njezin je nositelj Miroslav Zelić. Kandidat za načelnika općine je naš sugovornik, dakle Igor Vrlić.
Program koji ćemo mi ponuditi biračima u Bugojnu svakako predstavlja nešto što je budućnost Bugojna i iskreno se nadam da će birači to prepoznati, da će nam dati povjerenje i da ćemo u narednom periodu predstavljati ne samo kao ja kao načelnik općine Bugojno, nego i općinski vijećnici ispred Hrvatske demokratske zajednice, da će se truditi svim silama da osiguraju što bolji i kvalitetni život svih Bugojanaca. Važno je napomenuti i sljedeće. Na proteklim parlamentarnim izborima je bilo 200 dopisnih glasova raseljenih bugojanskih Hrvata, što je pridonijelo prigodom formiranja vlasti u županiji, ali i na višim razinama, te ostaje nada kako će se taj trend ne nastaviti, nego i poboljšati za predstojeće lokalne izbore.